Okay, dobar dan svima, hvala što ste došli na zajedničku tiskovnu konferenciju 11 stranaka koje organiziraju ovaj prosvjed. Danas ćemo znači uputiti zajedničke završne poruke građanima kako bismo sutra u što većem broju i što glasnije poručili ovoj vladi da je dosta i da idemo na izbore. Kao što smo i najavili, prosvjed će se održati sutra ovdje na Markovom trgu u 11 sati i cilj i uvod u taj prosvjed zapravo jest i današnje predavanje potpisa zastupnika kojima tražimo uvrštavanje točke o raspuštanju Sabora na dnevni red. Svima je potpuno jasno u ovoj zemlji, osim možda Andreju Plenkoviću, da je situacija sa Turudićem bila ona koja je prelila čašu, ona kap koja je prelila čašu i ono nakon čega više nema nikakvog smisla nastaviti rad u Saboru, već je nužno da građani na izborima kažu da ne žele više ovakvu korumpiranu vlast. Od kada je počela ova situacija i od kada su počeli ljudi pružati otpor na različite načine, od društvenih mreža na ulicama, a vjerujem ovdje i sutra, vidjeli smo vrlo jasno da hrvatski građani i građanke možda mogu dugo trpiti i vrlo često dugo i tiho trpe, ali da kad dođe do te kritične točke, da su i nekoliko puta u povijesti znali reći, a znati će i sutra, da ta vlada više nema nikakav legitimitet, da mora otići i da tražimo smjenu vlasti. Podsjetit ću, to se dogodilo i Karamarku, dogodilo se i nekima prije, dogodit će se i Andreju Plenkoviću. Zato, dragi građani i građanke, sutra pružamo zajedno otpor ovdje od 11 sati, pridružite nam se, bit ćemo glasni i izrazit ćemo ne samo bijes, nego izrazit ćemo i nadu da vrlo brzo na izborima sve ovo se može promijeniti. Hvala.